U prosincu TV Bingo donosi čaroliju, a vi, dragi igrači, ponovno postajete dio emisije TV Bingo. Dobitnici nagradne igre u svakom kolu mogu osvojiti najmanje 6, a najviše 20.000 kuna. Za sudjelovanje u emisiji i nagradnoj igri Bingo Čarolija možete se prijaviti slanjem SMS poruke s riječi Bingo na broj 60016. Poruke šaljite svakoga ponedjeljka od 28. studenog do 19. prosinca između 21 i 22 sata. Hrvatska lutrija, više od igre.